bez potrebnih odobrenja. To se prije svega odnosi na kredite koje su građani sklapali s RBA zadrugama. Mirko Dukić se prije 8 godina u austrijskoj RBA zadruzi zadužio za 30.000 eura. Novac je potrošio za adaptaciju stana i sinovo školovanje. Nakon potpisivanja ugovora dio novca otišao je, kaže, na plaćanje posrednika te na trošak obrade kredita. Mjesečna rata je dogovorena po ugovoru 387 eura, ali dok sam ja došao u Zagreb, oni su meni poslali uplatnice na 425 eura. Kad sam ja zvao zašto, kaže, promijenili su se kamate u međuvremenu. Kad je ostao bez posla, Mirko Dukić kredit više nije mogao otplaćivati. Slijedila je deložacija iz obiteljskog stana. Sada stanuju kod prijatelja, a gubitak stana bolna je točka. Sin mi se liječio, ja se liječim u psihijatriji. Teško. Znate, kad živite 30 godina sa djecom, moji unuci, ja i tu vodim još u vrtić, moram okolo jer oni mene pitaju, deda, što ne idemo u naš stan. Vlada je Saboru po hitnoj proceduri uputila prijedlog zakona o ništetnosti ugovora o kreditu s međunarodnim obilježjima sklopljenih u Republici Hrvatskoj. Što je u njemu spas za one koji su podignuli kredit u austrijskim RBA zadrugama? Spas za oštećenike je definitivno taj što napokon postoji okvir, pravni okvir i ekvivalent da oštećenici na sudu dokažu da su ti ugovori bili ništetni. Ta pomoć nije na način da će se sporovi rješavati aklamacijom. I dalje će se trebati kroz sudske postupke zapravo dokazivati ništetnost, sva ona obilježja koja će ukazati da li je pojedini pravni posao ništetan. Milko Križanović na sudu brani desetke ljudi koji su podignuli kredit kod austrijskih RBA zadruga. Najčešće se mora dokazivati, kaže, gdje je posao sklopljen, odnosno gdje je ugovor potpisan, u Hrvatskoj ili u Austriji. Pojedini oštećenici su zapravo bili na crnim listama, da nisu bili, da tako kažemo, solventni, nisu bili u mogućnosti dizati bilo kakav kredit niti ući u bilo kakav odnos. I zapravo su tu značajan posao odradili nekakvi drugi ljudi koji su nešto drugo obećavali, a da se na kraju toga nije realiziralo. To su takozvani posrednici koji su za takvu radnju dobivali i određene naknade. Iz Raiffeisen bankarske grupacije Štajerske ističu da su poslovali po zakonu, te da je ovaj prijedlog zakona u suprotnosti s Ustavom Republike Hrvatske i europskom stečevinom. Borit ćemo se pred hrvatskim i europskim institucijama